Gotov je još jedan izlet Osmaša u Vukovaru. U spomen domu učili su o bojištu na Trpinjskoj cesti. Dosta je zanimljivo, ali u jednu ruku kad se vidi kako je to stvarno bilo, dosta i tužno i žalosno što se to uopće moralo dogoditi. Tenkovi su prilaznom cestom sa sjeveroistoka iz smjera sela Trpinja pokušavali ući u grad. Dragovoljci iz kvarta, koji su znali svaku kuću, stoga su bili ključni u obrani. Iz Županje im se priključio i Ivan Leutar. Iz jedne šale pri smjeni straže nastalo je ime njegove postrojbe. Novinarima koji su htjeli znati koja je tajna obrane Borovog naselja, jedan od pripadnika odgovorio je. Tajna vam je u dvije grupe domaćih ljudi. Imamo i nadimke pod kojima radim. Jedna je grupa Pustinski štakori, a druga Žuti mravi. Dok objašnjava koje su se borbe ovdje vodile, prisjeća se da je ovaj minirani most pred povlačenjem digao u zrak kako bi barem donekle otežao napredovanje JNA. U rijetkim trenucima odmora okinuo je neke fotografije. Nije znao kakvu će kasnije dokumentarnu vrijednost imati. Ovaj je dobio u Gusjenicu s gužvo i onda je drugi ga došao vuć, pa i taj dobio, pa treći, pa i on dobio na kraju ostataka. Upravo je tako Trpinjska cesta dobila ime groblje tenkova. Nije bilo vremena, učilo se u hodu, potrefilo se. Kad je prvi otišao dole, kad je Ante Jurić, kad je pukovo planuo, tad sam vidio kako jedan, tako može i 101. Ja sad kad vidim neke snimke iz tog doba, uopće ne gledam sebe, nemam nikakav osjećaj da sam ja tu na tome mjestu. Zapovjednika Blage Zadre, posthumno imenovanim generalom, prisjeća se kao autoriteta u teškim vremenima opsade. Ne znam što da vam kažem. Bio je odličan zapovjednik. Bio je blag čovjek, dobar. Staložen. Miran unatoč tome svemu. Leutar je iz Vukovara izašao prije pada grada. I to po naredbi Blage Zadre, koji mu je rekao da dva suborca ima odvesti na nekoliko dana odmora, jer su sva trojica imali djecu. Da je tada ostao u Vukovaru, nije siguran bili preživio. Vijest o padu grada zatekla ga je na bojištu kod Nuštra. Čak ni 18.11. nisam mogao vjerovati, tad sam umro. 18.11. sam umro, a onda dalje živim kao u snu. Nisam mogao vjerovati. Svakog studenog za obilježavanje vukovarske žrtve ne voli biti u gradu. Vesele ga ipak susreti sa suborcima iz ostalih dijelova Hrvatske, koje preko godine ne vidi. U redu je odat poštovanje i to sve, no grad treba da živi 365 dana. Uvjerava da su u tome podbacile politike svih boja na svim razinama. Od 2000. kaže da je predratnu energiju Vukovara osjetio samo jednom, za okupljanja katoličke mladeži. To su mladi ljudi, veseli, raspjevani, pun grad. Dakle, kruha je nestalo u pekari za jest. U pekarama nije bilo ništa, da nisi mogao kupiti perec, pecivo, kruh. To je tad bio onaj Vukovar kojeg se ja sjećam prije rata. Vukovar u mirnodopskom razdoblju izgubio je petinu svojeg stanovništva, otprilike 5000 ljudi. Marin Veršić, Al Jazeera, Vukovar.